Muzej je pokrenuo projekt video razgovora sa sportašima kako bi dokumentirao novonastalu situaciju i iz prve ruke saznao kako je pandemija utjecala na njihove živote, načine treniranja i kako pronalaze motivaciju. Pandemija koronavirusa obilježila je turbulentnu 2020. godinu. Zahvatila je sve segmente našega društva, a niti svijet sporta nije ostao pošteđen. Otkazana su ili odgođena sva sportska natjecanja, onemogućeni su treninzi i normalan rad klubova i zavladala je velika financijska neizvjesnost za sve uključene u sport. Međunarodni olimpijski odbor donosi tešku odluku, a to je odgađanje olimpijskih igara za iduću 2021. godinu. I Hrvatskom športskom muzeju otežan je rad. Zatvoren je za posjetitelje, a zgrada muzeja teško je oštećena u potresu koji se dogodio u Zagrebu 22. ožujka. U datim okolnostima kustosi i djelatnici muzeja rade od doma, pripremaju izložbe i prvi stalni postav posvećen utemeljenju, razvoju i najvećim uspjesima hrvatskog sporta.